i njih žalimo što nije sa nama. Upućujem lijepe pozdrave i vjerujem da se slažem sa mnom da i mi njoj uzvratimo lijepe pozdrave za što brže ozdravljenje. U nastavku rada profesorica Dinka Čorkalo održat će izlaganje na temu uzroci i posljedice raspada zajednice. Riječ ima profesorica Dinka Čorkalo. Pripremajući se za ovo predavanje, razmišljala sam što zapravo želim poručiti sudionicima konferencije koja nosi naziv. Nemoj govoriti na mikrofon. Dakle, pripremajući se za ovo predavanje za konferenciju koja nosi naziv Dobrota i istine su teme zajedništva, razmišljala sam što zapravo želim poručiti građanima Vukovara, sudionicima konferencije. Sa ovom konstatacijom da su dakle dobrota i istina temelj zajedništva, mislim da se svi možemo složiti. Također mislim da bismo se vrlo brzo složili oko toga što je dobrota i u kojim sve elementima dobrotu možemo prepoznati. To smo konačno vidjeli na našim jutrošnjim radionicama. Međutim, kada je riječ o istini, moguće je da se ne bismo tako brzo usuglasili. Ne želim sada otvarati filozofsku raspravu oko toga što istina jest. Međutim, sa psihologijskog stajališta, mislim da je vrlo važno naglasiti da svatko od nas ima svoj vlastiti i vrlo subjektivan psihološki realitet koji je oblikovan kao utjecaj najrazličitijih iskustava tijekom života. Na nas utječu naši roditelji, učitelji, vršnjaci, profesionalno okruženje, zajednice i društvo u kojem živimo. Naša prethodna iskustva oblikuju naše doživljavanja i ponašanja u budućnosti, učimo na vlastitim greškama, nastojimo ih više ne ponoviti, a neka naša iskustva oblikuju nas za cijeli život. Želim ovime naglasiti jedinstvenost individualnog iskustva i činjenicu da svijet gledamo kroz prizmu tog iskustva. Događaje oko nas interpretiramo na temelju onoga što nam se dogodilo, što smo preživjeli. Ovo stajalište o subjektivnosti iskustva, o tome dakle da svaki pojedinac vidi stvari različito, ima i svoje ime u psihologiji, kako naravno psiholozi vole svemu davati imena, zove se fenomenološka psihologija. I njen začetnik, čovjek koji se zove Carl Rogers, govori zapravo o 3 vrste znanja, što nam je relevantno kada govorimo o istini. Jedno je naše subjektivno znanje, dakle one spoznaje do koje dolazimo sami, kao pojedinci, na temelju vlastitih iskustava. Drugo je objektivno znanje, dakle one spoznaje koje dijelimo s drugima, koje su drugi opazili. I treće je, koje je u psihološkom smislu vrlo važno, interpersonalno znanje. Dakle, one spoznaje do kojih dolazimo na temelju naše sposobnosti uživljavanja u svijet drugog ljudskog bića. Psiholozi tu govore o empatiji, koja predstavlja temelj razumijevanja unutarnjeg svijeta druge osobe i koji nam omogućava da, premda je naše vlastito subjektivno iskustvo drugačije, razumijemo ono što se događa u psihi druge osobe. Kada smo to rekli, postaje jasnije zašto je važno voditi računa o različitosti iskustva kada želimo doznati istinu. To međutim nikako ne znači da je istinu moguće relativizirati. Konačno, i malo prije spominjem Rogers govori o 3 vrste znanja, pri čemu su sva 3 potrebna da bi se dobila cjelovita slika. Namjerno sam upotrijebila izraz cjelovita slika, a ne istina, i to zato što je jednu te istu činjenicu moguće interpretirati na drugačiji način. Sjetit ćemo se poznatog japanskog filma Rashomon Akira Kurosawe, u kojem muškarac slijedi ženu koju u šumi napada razbojnik. Kasnije svo troje, napadač, žrtva i svjedok, pričaju svoju priču, ovisno o tome kako su ju vidjeli i doživjeli, i sve 3 priče zvuče zaista uvjerljivo. Međutim,
krivac je u svačijoj priči onaj drugi. A da bismo zaista razumjeli što se dogodilo i imali cjelovitu sliku, neobično je važno čuti sve aktere i koristiti sve dostupne izvore spoznaje. Zato smo danas ovdje, da čujemo životne priče koje su se dogodile pojedincima, obiteljima i zajednici. Kada smo kolege Dijana Duković i ja prije 7 ili 8 godina razmišljali o tome da krenemo u Vukovar saznati možemo li pridonijeti procesu socijalne obnove ratom razrušene zajednice, pitali smo se znamo li dovoljno o tome što se u Vukovaru dogodilo. Unatoč tome što smo znali svaki datum, svaku bitku, sve povijesne okolnosti, sve relevantne događaje, činilo nam se da ne znamo autentične ljudske priče Vukovaraca. Nismo znali, naime, kakva je subjektivna povijest ljudi, ispričana na temelju njihova proživljenog iskustva. Naše smo istraživanje započeli u ljetu 2000. godine i od tada do sasvim nedavnog istraživanja u školama, koje smo završili prije nepunih mjesec dana, razgovarali smo s preko 2500 ljudi. Dio rezultata podijelila bih danas s vama, a neki među vama bili su i sudionici tih istraživanja. Naša su istraživanja nastojala rekonstruirati što se dogodilo sa zajednicom u vrijeme rata i kako se može dogoditi da jedna visoko integrirana zajednica kao Vukovar doživi slom. Kada govorim o zajednici, mislim pritom na skup pojedinaca i grupa koji su, dakle, u svakodnevnim interakcijama povezani ulogama i funkcijama koje obavljaju, koji su u međusobno zavisnom odnosu i ostavljaju dojam funkcioniranja cjeline. Vukovar ovdje koristim kao paradigmatski primjer, ali se slični procesi, kao što smo čuli od brojnih sugovornika danas, i na individualnom i na socijalnom planu mogu pratiti u mnogim drugim zajednicama koji su prošle sličnu ratnu sudbinu, kako u Hrvatskoj, tako i u drugim zemljama. Jedno od istraživanja proveli smo u proljeće 2002. godine kada smo intervjuirali 50 punoljetnih građana Vukovara hrvatske i srpske nacionalnosti koji su prije rata imali prijatelje druge nacionalnosti i čije je prijateljstvo zbog rata prekinuto. Zanimali su nas okolnosti njihova prijateljevanja prije rata, dinamika raspada tih u najvećem broju slučajeva vrlo čvrstih i bliskih veza. Opisujući sva prijateljstva, naši su sugovornici isticali visoku povezanost i privrženost svih ljudi u zajednici, neovisno o nacionalnoj pripadnosti. Tu impresiju potvrđuju i rezultati naših istraživanja u kojima smo pitali građane Vukovara, odrasle građane, obje nacionalnosti, jesu li prije rata imali prijatelje druge nacionalnosti. Evo što naši rezultati ukazuju, dakle 97% Srba, 84% Hrvata izjavljuje da su prije rata imali prijatelje druge nacionalnosti. Vjerujem da su iskustva mnogih od vas slična, da u zajednici prije rata, kako smo to puno puta čuli, nije bilo važno tko je koje među nacionalnosti, posebno ne među mladima. Stariji su češće znali nacionalnost svojih susjeda i prijatelja, uglavnom zato što su zajednički slavili religijske blagdane. Bez obzira na nacionalnost, ta su prijateljstva bila čvrsta i bila su temeljem zajedništva. Za vrijeme rata, međutim, mnogi su kontakti prekinuti, mnogi sudionici naših istraživanja osjećaju da im njihovi prijatelji nisu pomagali i da su njihove veze raskinute i danas. Evo što pokazuju rezultati. Dakle, na pitanje jeste li za vrijeme rata kontaktirali sa svojim prijateljima, vidimo da zapravo manjina izjavljuje da jesu. Dakle, mnogi od bivših prijatelja za vrijeme rata nisu kontaktirali. Na pitanje jesu li vam prijatelji za vrijeme rata pomagali, i ovdje vidimo većinu koja kaže ne, međutim i značajnu manjinu u obje grupe koja kaže da. Kad smo pitali jesu li vaši odnosi danas narušeni, ponovno, većina kaže da jesu, ali su mnogi među njima i koji kažu da nisu. Što se
dakle dogodilo? To nas pitanje dovodi i do pitanja uzroka raspada nekada visoko integrirane i funkcionalne zajednice. Kada o tome govorimo, moramo imati na umu da odnosi među ljudima, pa ni odnosi među prijateljima, ne nastaju neovisno o okolnostima u kojima se nalaze. Dakako da pri odabiru prijatelja brojni faktori imaju ulogu, najprije osobine ljudi koji su u interakciji, no na ovom mjestu bih željela naglasiti utjecaj društvenih okolnosti i zbivanja u zajednici koji su prethodili izbijanju rata. Krajem 80-ih obilježen je vrhuncem križa sustava u bivšoj Jugoslaviji i ta se kriza osjeća na svim društvenim razinama, pa i u multietničkim zajednicama koje su dotada bile visoko integrirane. Dapače, u njima se svijest o etničkoj pripadnosti počinje brže uvlačiti u svakodnevni život nego u sredinama koje su bile etnički homogene. Zašto je to tako? Društvene okolnosti i kriza dotada važećeg vrijednosnog sustava nametnule su pojavu novog političkog govora, bitno različitog od onoga koji je vrijedio dotada. Naime, nacionalno postaje glavna karakteristika političkog govora. Što se događalo na društvenom planu znamo svi, nema potrebe da to ovdje posebno elaboriram. Ono što je od većega interesa jest kako se društveni utjecaj prelio u dotada mirne sredine, pa i na razinu odnose među pojedincima. Socijalna psihologija kaže da svaki pojedinac ima barem dva izvora svijesti o sebi, dva izvora identiteta. Jedan su njegova individualna obilježja, a drugi su njegove grupne pripadnosti. Mi smo ono što jesmo i zato što smo, na primjer, visoki, snažni, temperamentni, odlučni ili društveni, ali smo ono što jesmo i zato što smo upravo član naše obitelji, što smo upravo ove ili one profesije, što smo pripadnik ovog ili onog sportskog kluba, pa i pripadnik ovog ili onog naroda. Sve te grupe, uključujući i našu vlastitu nacionalnu grupu, izvorište su našeg identiteta, a preko njega i našeg samopoštovanja. To ima za posljedicu da kada doživimo da naša grupa postiže uspjeh, dio te slave pada i na nas same. Sjetite se, na primjer, skorašnje pobjede reprezentacije Hrvatske nad Engleskom. U našim ste novinama mogli pročitati da je time Hrvatskoj vraćen ponos, dok ste u britanskim novinama mogli pročitati da je riječ o nacionalnom porazu. Isto kao što beremo plodove uspjeha naše grupe, tako se na nas odražava i grupni poraz, što u ovom kontekstu znači, što je u ovom kontekstu posebno važno i prijetnja grupi. Kada doživljavamo da je naša grupa ugrožena, osjećamo se i osobno pogođenima, osobno ugroženima, a osjećaj osobne nesigurnosti raste. Važno je reći da u nesigurnim vremenima važnost grupe raste, jer često procjenjujemo da se sami, kao pojedinci, ne možemo oduprijeti i da jedino djelovanje u kolektivu ima smisla. Netko se od vas možda pita kako je moguće da do jučer nevažna grupa odjednom postane temeljem identiteta, a da to više nisu ljudi iz naše okoline koje smo birali po osobnim kriterijima, a ne po etničkom. Odgovor na ovo pitanje je vrlo slojevit i složen, a važna okolnost koju pri odgovoru moramo imati na umu jest da nesigurna vremena ne podnose različitost. Nesigurnost koju proizvodi urušeni društveni sustav, neizvjesnost budućnosti, podjele u zajednici, nepovjerenje među ljudima, sa sobom nose suviše proturječnosti i zahtijevaju veliku energiju da bi se u takvim uvjetima funkcioniralo, te se što je moguće više povlačimo u onaj krug ljudi u kojem nećemo morati misliti na razlike, makako one do jučer bile nevažne. Činjenica da je naš prijatelj druge nacionalnosti postaje razlika s kojom se teško nosimo i o kojoj nam je teško voditi računa, a sigurnost nam nudi vlastita grupa. Ako imamo na umu da se u vrijeme krize nude vrlo različite, uglavnom etnički obojene interpretacije stvarnosti, ovaj proces postaje još jasniji.
Mnogi naši sugovornici rekli su nam u intervjuima da su mnogi na početku predratnih zbivanja osjećali da se događa nešto vrlo ozbiljno i temeljito pogrešno u zajednici. Međutim, gotovo svi naši sugovornici, od onih koji su za vrijeme rata bili djeca ili prije izbijanja rata bili djeca, do onih koji su bili odrasli ljudi s prijateljskim vezama od nekoliko desetljeća, govore o jednom zajedničkom fenomenu. Uzajamnoj šutnji o tome što se događa. Prijatelji, dakle, nisu raspravljali o tome što se događa s etničkim odnosima u zajednici, smatrajući, kako naši sugovornici govore, da bi rasprava o tome mogla samo pogoršati stanje. Ovo se objašnjenje vjerojatno mnogima od nas čini vjerojatnim i u funkciji održavanja oslabljelih prijateljskih veza. Međutim, odabirom ovakve strategije, dakle strategije šutnje, počelo se narušavati povjerenje i otvoren je dodatni prostor za daljnje raspadanje zajednice. Možda se upravo na ovom procesu najbolje vidi međuzavisnost djelovanja interindividualnih procesa i onih koji se događaju u zajednici. Događaji u širem društvenom okruženju djeluju na naše pojedinačne odnose, a zbivanja na ovoj razini raslojavaju bazu zajednice, mrežu socijalnih odnosa koja je u njoj postojala. O tome na sličan način govori jedna teorija koja se zove teorija društvenog sloma, prema kojoj ljudi suočeni s prije nezamislivim događajima u svojoj zajednici počinju vjerovati da postojeće vrijednosti i društvene norme više nisu prikladne. Budući da više ništa ne funkcionira kao prije, od institucija do bliskih prijateljskih veza, ljudi počinju propitivati svoju socijalnu okolinu i sumnjati u vjerodostojnost do jučerašnjih prijatelja. Oni postaju manje prijatelji, a više pripadnici druge grupe, pa se gotovo sva njihova ponašanja počinju interpretirati s te pozicije, njihove etničke pripadnosti. Čitav je proces raslojavanja zajednice obilno potpomognut političkim djelovanjem vođa i jednostranim medijskim izvješćivanjem. Čuli smo danas, postojali su drugačiji mediji, ali u ono vrijeme većina medija je zapravo izvještavala vrlo jednostrano. Ovime, dakle, potpomognut proces političkog djelovanja, odnosno jednostranog medijskog djelovanja, proces podjele u zajednici je zapravo završen. Naše istraživanje prijateljstva o kojem ovdje govorim i koje na vrlo ilustrativan način govori o raspadu jedne homogene zajednice, pokazuje dinamiku rasta povjerenja, čak nepovjerenja, čak i među bliskim ljudima. Osobe srpske nacionalnosti s kojima smo razgovarali ističu razdoblje prije početka rata i opisuju osjećaje vlastite nesigurnosti koje njihovi prijatelji Hrvati nisu prepoznavali. Podsjetimo se da smo prethodno istaknuli kako su čak i bliski ljudi različitih nacionalnosti odabrali ne spominjati u međusobnim susretima što se u zajednici događa, misleći da time štite prijateljstvo ili da situaciju čine manje lošom. S druge strane, naši sugovornici Hrvati doživjeli su odlazak svojih srpskih prijatelja iz grada bez riječi kao izraz krajnjeg nepovjerenja, duboku povredu prijateljstva i nebrigu za to što će se s njima dogoditi. Neki također nisu pružili pomoć svojim prijateljima nakon pada grada, premda su njihovi prijatelji Hrvati procijenili da su to bili u mogućnosti. Tko god je proživio vrijeme kaosa nakon pada grada, opisuje ga da upotrijebim izraz jednog našeg sugovornika kao vrijeme bezakonja, vrijeme kada je svatko nastojao samo preživjeti. Mnogi nisu. Za one koji jesu, nužno je da ispričaju svoju priču, jer je priča svakog Vukovarca dio zajedničke priče, koja se mora čuti da bi slika bila cjelovita. Prisjetimo se ponovno već spominjanog Rodgersa i njegovih različitih vrsta spoznaje. Ako svatko kaže svoju subjektivnu spoznaju, ona pridonosi objektivnoj spoznaji, dakle onome što je naše zajedničko iskustvo, i pridonosi interpersonalnoj spoznaji, odnosno empatiji i međusobnom razumijevanju iskustva drugoga. U jednom sam svome nedavnom izlaganju
nastojeći povući paralelu između obitelji i zajednice, upotrijebila čuvene riječi Lava Nikolajevića Tolstoja o tome da su sve sretne obitelji nalik jedna drugoj, dok je svaka nesretna na svoj način. Imajući to na umu, mislim da nije pogrešno reći da je svaki sukob jedinstven i različit, ali da svaki povređuje ljude na bazično isti način. Uzdrmava temeljne ljudske vrijednosti, povređuje osjećaj povjerenja u ljude i vjeru u ljudsku prirodu, narušava sigurnost i prekida odvijanje života na temelju pravila i normi, jednom riječju mijenja naš svjetonazor. Tragična sličnost svih masovnih sukoba koji nose u sebi sukob između nekad integriranih zajednica jest u tome što redefinira naše sjećanje na prošlost. Takav sukob baca sjenu sumnje da su naši prošli odnosi bili iskreni i autentični. Oni stavljaju na kušnju naša prijateljstva, a katkada i obiteljske veze. Posljedica tog procesa je razvoj onoga što zovemo podijeljenom zajednicom. Dakle, onom u kojoj postoji jedna temeljna crta i oblikuje unutarnju dinamiku zajednice. Kada se odnosi u zajednici tekar uspostave, oni su vrlo krhki, ovisni o socijalnom pritisku i prihvaća ih se stjeskovom i nelagodom. Za razliku od odnosa u prošlosti, današnji su međugrupni odnosi u zajednici rijetki i površni, a doživlje stanovnika o tome koliko su oni česti, bliski i kakva je njihova priroda također su podijeljeni. U jednom dijelu naših istraživanja, onome koje smo provodili u školama u Vukovaru, pitali smo sudionike o tome koliko kontakata imaju sa drugom etničkom grupom. Hrvati sa Srbima, a Srbi sa Hrvatima. I kakva je priroda tih kontakata. Rezultati su pokazali da neovisno o tome koga pitamo, djecu, roditelje ili nastavnike, dobivamo isti trend. Hrvati svoje odnose sa Srbima vide manje prijateljskima, manje čestima, a Srbi svoje odnose sa Hrvatima prijateljskijima i češćima. Ovi rezultati rječito ilustriraju kako grupe u zajednici koja se nastoji oporaviti nakon rata svoje odnose vidi različito. Ovi rezultati nas također navode i na to da se zapitamo čiji je doživljaj odnosa točniji i kakvi su zaista odnosi među grupama u zajednici. I ovdje ponovno podsjećam na psihološki realitet, koji uz takozvanu objektivnu stvarnost izvan nas jest ono što moramo uzeti u obzir. S te bih pozicija rekla da je obje strane govore istinu o svojim odnosima, ali i da tu istinu vide različito. Pri tome su moguća barem dva jednako vjerojatna psihološka objašnjenja. Danas Srbi i Hrvati međusobno kontaktiraju, mnoge prošle bliske veze su sačuvane, a uspostavljene i neke nove. Možda nema puno takvih primjera, ali ih ima. Moguće je da među Hrvatima postoji nevoljkost da priznaju postojanje kontakata i veza s drugom stranom, zbog socijalnog pritiska u zajednici da se to ne čini. To može biti razlogom zašto naši sudionici u istraživanju svoje odnose sa Srbima vide površnijima nego što oni u stvari jesu. S druge strane, moguće je da Srbi svoje u biti površne odnose s Hrvatima doživljavaju prisnijima nego što jesu, jer im to daje dojam veće integriranosti i dojam da njihov socijalni svijet nije monoetničan. Podjele u zajednici vidljive su i među najmlađima. Naša istraživanja u školama govore da su podjele među djecom najizraženije i da među njima koji nisu imali prilike živjeti u gradu koji funkcionira kao cjelina, upravo podjela predstavlja prihvaćeni način socijalnog funkcioniranja. Dapače, djeca misle da je zatvaranje unutar granica vlastite grupe poželjan način funkcioniranja zajednice. Upravo to pokazuju naši rezultati istraživanja u kojem smo djecu, njihove roditelje i njihove nastavnike pitali bili u raznolikim socijalnim situacijama birali pripadnika vlastite grupe, nužno birali pripadnika vlastite grupe. Na ovaj način psiholozi mjere ono što nazivamo diskriminacijom. Dok od odraslih ispitanika nismo zabilježili diskriminirajuće odgovore, djeca su pokazivala jasnu sklonost diskriminaciji svojih vršnjaka, potvrđujući da su djeca pod najvećim utjecajem podjela u zajednici. Nemajući naime drugoga iskustva
osim života u podijeljenoj zajednici, djeca reagiraju u skladu s tim. Drže se svoje grupe. Ovi rezultati upozoravaju međutim i na još jednu važnu posljedicu. Djeca, odrastajući u uvjetima podijeljene zajednice, i sama grade podijeljenu zajednicu, jer je to jedino što znaju. Odrasli ne mogu na njih staviti teret odgovornosti da grade neke drugačije odnose, a da ih ne pokažu vlastitim primjerom. Zadatak je odraslih u zajednici i izgraditi odnose koji će značiti stabilnost i socijalni red. Kada govorimo o socijalnom oporavku, govorimo o procesu socijalne rekonstrukcije, dakle ponovne izgradnje zajednice, koji se, po mome sudu, mora događati istodobno na 4 razine. Na individualno psihološkoj razini ovaj proces podrazumijeva oporavak pojedinca i zacjeljivanje povreda i ožiljaka koji su ostali nakon iskustva rata. S izlječenjem pojedinaca moguće je nastaviti proces oporavka zajednice, gradeći nove socijalne veze u zajednici. Ovdje je važno razumjeti da zajednica nikada više ne može izgledati kao što je izgledala prije. Mnogih ljudi više nema, preživjeli pojedinci su promijenjeni ratnim iskustvom, a promijenjeni su i odnosi u zajednici. Stoga je potrebno uspostaviti odnose drugačije kvalitete. Vitalni element tih odnosa je obnova povjerenja, koji čini temelj stabilne zajednice. Povjerenje je moguće razviti izgradnjom funkcionalnih veza koje su zasnovane na zajedničkim interesima i zajedničkim ciljevima. Funkcionalna zajednica omogućava oporavak i na idućoj višoj razini društva. Uspostavljanje interesnih odnosa, razvoj građanskih inicijativa, uspostavljanje suradnje među različitim grupama, te postojanje društvene kontrole i funkcioniranja normi koje reguliraju isplate i nam se više natjecati ili surađivati, pokazatelji su socijalnog oporavka. Sociološka teorija ovakva društva označava kao ona sa razvijenim socijalnim kapitalom. Riječ je dakle o društvu kojem vlada povjerenje, poštovanje normi i građanska inicijativnost. Konačno, ali nikako najmanje važno, jesu strukturalne promjene. Prije svega, funkcionalna država koja garantira zaštitu prava pojedinca i kolektiva i poštovanje onoga što nazivamo društvenim ugovorom. Osnažujući socijalnu rekonstrukciju na ove 4 razine istovremeno, socijalni se oporavak dakle događa na sustavan način i dvosmjerno, od gore prema dolje i od dolje prema gore, stvarajući tako priliku i za psihološku promjenu pojedinca i za korjenitu društvenu promjenu. Hvala vam lijepo.